Ja sam relativno mlad, uz pomoć starijih aktivista shvatio važnost životne sredine biljnog I životinjskog svijeta, jer se na tome temelji naš život. U našem slučaju, fokus našeg aktivizma, naše borbe je rijeka Neretica. Boreći se za rijeku, mi se u stvari borimo za život. Ubijanje vode koja život znači je nemar I nebriga za buduće generacije. Moj cilj, pored same borbe za rijeku Neretvicu I sve druge rijeke, jeste I edukacija mojih vršnjaka I oni koji su mlađi od mene. Po važnosti vode I da svi shvatimo da je voda zajedničko nasljeđe, čiju vrijednost moramo prepoznati svi. Rijeke nas spajaju, od njih I sa njima živimo I zato I branimo. Borit ćemo se za njih do posljednjeg daha. Ne damo nikome naše rijeke.